Ukrajinsko kulturno-prosvjetno društvo Ukrajina iz Slavonskog Broda redovito se prijavljuje na sve natječaje iz kulture koje objavljuje Brodsko-posavska županija. No ove godine teže no ikada je planirati aktivnosti za sljedeću godinu. Predsjedništvo smo sazvali, trebali bi sutra imati predsjedništvo u vezi toga što raditi dalje, kako raditi. Jer mi ako sredstva dobijemo i ne potrošimo, normalno moramo ih vratiti. Ali igranje s tim novcima, dam ti, vratim ti, to mi je suludo, tako da vidjet ćemo što ćemo raditi i kako ćemo raditi, ali u ovim uvjetima pandemije je teško. Redoviti prijavitelj na natječaj Ministarstva kulture i medija, no i Brodsko-posavske županije, je folklorni ansambl Broda. Prema Ministarstvu kulture redovno smo kandidirali 3 programa ove godine. To su stalni programi koje kandidiramo svake godine. Radi se o programima Brodskog kola, o nabavci narodnih nošnji. I još nam predstoji kandidiranje međunarodne suradnje koji sada po novem možemo i tijekom godine kandidirati. Kod naše Brodsko-posavske županije smo također kandidirali programe Brodskog kola. A osim manifestacija i projekata kulturno-umjetničkih društava, županijski javni poziv koji je otvoren do ponedjeljka 2. studenoga podupire i sljedeće programe. Od likovne, glazbeno-scenske, plesne, kazališne, filmske, video, knjižnične, nakladničke djelatnosti, zatim programe i projekte nove medijske kulture, zatim programe i projekte nacionalnih manjina. Na popisu prihvatljivih su i znanstveno-istraživačke djelatnosti u kulturi, rekonstrukcije investicijskog održavanja i opremanja objekata, zaštita spomeničke baštine i vjerskih objekata, kao i projekti kulturnih manifestacija. Županija sufinancira i redovite djelatnosti i programe ustanova kojima je osnivač. Natječaj se nalazi na web stranici Brodsko-posavske županije. Otvoren je do 2. studenog 2020. godine sa kompletnom, dakle, dokumentacijom koja je potrebna za samu prijavu. Jedan prijavitelj može prijaviti najviše 3 programa, a ukupna vrijednost svih koji će se sufinancirati iz županijskog proračuna za 2021. iznosi 370.000 kuna.